poštovane dame i gospodo, dragi kolegice i kolege, predstavnici medija. Danas smo tu povodom obilježavanja Svjetskog dana zdravlja i mislim da je važnost obilježavanja ovog dana upravo utkana u naš slogan kojim želimo obilježiti našu reformu hrvatskog zdravstvenog sustava, a to je da je zdravlje prvo. Svi mi koji smo bili u bilo kojem trenutku u zdravstvenoj potrebi većoj ili manjoj, svjesni smo važnosti zdravlja. Stoga mislim da je najbolji način za obilježavanje ovog dana upravo predstaviti aktualne podatke zdravstvenog stanja u Republici Hrvatskoj, zdravstvenog stanja nacije, a to će nam danas napraviti, stoga im se ja i zahvaljujem i ujedno pozdravljam ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, kolega Krunoslav Capak, potom voditeljica Odjela za mentalno zdravlje i prevenciju ovisnosti pri Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, kolegica Danijela Štimac-Grbić, te voditeljica Ureda Svjetske zdravstvene organizacije u Republici Hrvatskoj, kolegica Iva Pejnović-Franenić. Kao što znate, Svjetska zdravstvena organizacija ove godine obilježava 75 godišnjicu svojih postojanja i upravo ova godina je obilježena dviju važnim temama, a to su onkološke bolesti i mentalno zdravlje. I u potpunosti smo svjesni kao zdravstvena administracija činjenice da mentalno zdravlje kao i onkološke bolesti predstavljaju najveći izazov u bliskoj budućnosti, a to je upravo potvrdila i Svjetska zdravstvena organizacija. Nadalje, kada govorimo o Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, kada govorimo o Hrvatskoj, kada govorimo o načelima preventive u Hrvatskoj, moramo ponovno spomenuti doktora Andriju Štampara, koji je ujedno i osnivač Svjetske zdravstvene organizacije i koji je u najboljoj mogućoj mjeri prevenirao postulate preventive, prevencije i ranog otkrivanja bolesti. On se, dakle, prije nešto više od 75 godina borio sa sličnim zdravstvenim izazovima, tada su to bile zarazne bolesti. Radio je na prosvjećivanju nacije, na razvoju zdravstvene pismenosti. Isto tako naglašavao je da se, kada je riječ o zaraznim bolestima, prevencijom, znanjem mnoge suzbiti. Stoga valja spomenuti da se ova zdravstvena administracija upravo vraća temeljima prevencije ranog otkrivanja bolesti, jer smo svjesni i svjedočimo tome da se na taj način mogu poboljšati ishodi zdravstvenog liječenja u Republici Hrvatskoj. Najvišu incidenciju nezaraznih bolesti imaju bolesti srca i bolesti krvnih žila. Nadalje, drugi najznačajniji uzrok smrti u Hrvatskoj je rak, od kojeg umire svaki peti stanovnik Republike Hrvatske. U 2021. godini od raka umrlo je 13.206 osoba, odnosno 7.585 muškaraca i 5.621 žena. Na trećem mjestu uzroka smrtnosti su različite ozljede. Međutim, Svjetski dan zdravlja i svima vama i nama želim dobro zdravlje. Ja bih vam nešto malo šire rekao posvećeno zdravlju nacije i probleme koji tište zdravstveni sustav i zdravstveno stanje naše populacije, a istovremeno i nešto o tome koji su izazovi i što se planira poduzeti za održavanje i poboljšanje zdravlja naših građana. Kada govorimo o zdravstvenom stanju, jedan od općih pokazatelja zdravstvenog stanja i ne samo zdravstvenog stanja, je očekivani životni vijek u Hrvatskoj, koji, kao što možete vidjeti na ovom grafikonu, je nešto niži od prosjeka Europske unije u donjoj polovici ispod prosjeka Europske unije. Ono što dominira ne samo u Hrvatskoj, nego i u Europi i u svijetu, u incidenciji i mortalitetu su kronične nezarazne bolesti, ne samo u incidenciji mortaliteta, nego u tome vodeći uzrok invaliditeta, vodeći uzrok apsentizma i najveće opterećenje financijsko za zdravstveno osiguranje i naše i šire. Ono što pri tome trebamo imati u vidu je naša demografska slika, o kojoj smo puno pričali
popisa stanovništva. Kao što vidite, ovaj prikaz nije dobar jer pokazuje da imamo puno više stanovništva starijih nego što imamo mladih i djece. Da nam govore o našoj dobroj situaciji, a točke koje su u crvenom, narandžastom ili prema kraju kruga govore da je situacija naša loša. Dakle, da imamo veće prisustvo tih rizika koji dovode do hroničnih nezaraznih bolesti, a to je više manje opće poznata stvar da imamo značajan problem sa rizicima prehrane, debljine, pušenja, konzumacije alkohola i tjelesne neaktivnosti. Također jedna usporedba mortaliteta od naših bolesti kardiovaskularnih i karcinoma nam pokazuje da smo i tu vrlo visoko iznad prosjeka EU što se tiče mortaliteta od kardiovaskularnih bolesti, a što se tiče mortaliteta od raka, tu smo u samom vrhu, viši mortalitet ima samo Mađarska.